Ideja za razvoj čistilica u Rasku rodila se prije dosta godina. 2013. godine smo mi počeli razmišljati o razvoju, odnosno ulasku na tržište čistilica. 2015. godine u potpunosti je krenuo razvoj projekta i dizelske i električne čistilice, što je u onom trenutku bio značajan rizik. 2017. sam projekt razvoja je u potpunosti započeo i kroz zadnje 4 godine mi smo radili na razvoju zapravo 2 stroja koji se temelje na istoj platformi. Prvi stroj je predstavljen 2019. godine, naš Lynx, naša dizelska čistilica, a danas smo ovdje predstavili Lynx Charge, u potpunosti električnu izvedbu naše Lynx čistilice. Lynx Charge je naš odgovor na trend elektrifikacije strojeva koji je u sve većem zamahu diljem svijeta, pogotovo u Europi. Sve više i više gradova, sve više i više krajnjih korisnika ovakvog tipa strojeva stavlja naglasak na zelene tehnologije, stavlja naglasak na napredne tehnologije i svakako na elektrifikaciju. Ovaj tip stroja i općenito transportni sektor pridonosi otprilike 15 do 20% svih emisija stakleničkih plinova u svijetu. To je jedan od glavnih razloga zašto je elektrifikacija velika tema s obzirom na klimatske promjene. Mi u Rasku želimo doprinijeti smanjenju emisija štetnih stakleničkih plinova i jedan od naših glavnih fokusa u razvoju strojeva općenito je elektrifikacija. Stoga smo danas vrlo ponosni da imamo priliku predstaviti naš prvi u potpunosti električni stroj Lynx Charge.